probuditi se iz grehovnog sna. Mitropolita Tanasi ili Masolske. Kad čovjek živi bez Boga, on se grehovno umrtvi i uspava, kaže mitropolit Atanasije. Jedina nada je crkva kao bolnica Hristova. U toj bolnici, kao i u svim bolnicama, postoji jedno mesto koje se naziva mrtvačnica i gdje leže tela umrlih. Ko je umro i nalazi se u mrtvačnici, za njega nema nikakve nade, jer ne postoji lekar koji može vaskrsnuti mrtvog. Koliko god je dobar, ne može vaskrsnuti umrlog. Međutim, bolnica crkva se razlikuje nečim velikim. Lekar Hristos ovdje vaskrsava mrtve, a dokaz smo svi mi. Vidiš da dolazi čovjek, da se približava crkvi, ali da je duhovno mrtav, trup i liči na trup u raspadanju. Ipak u njemu ima nečeg prelepog, nešto što posjeduju lepi ljudi, puni dobrih namjera. U isti mah vidiš Boga pred sobom, poput tihog vetra koji duva i oživljava sve. I vidiš kako duša tog čovjeka momentalno vaskrsava i govoriš: da, čedo moje, taj čovjek, takav i takav, mrtav, poput trupa u raspadanju koji zaudara na kilometar. Kako je on postao takav? Kako je vaskrsla njegova duša? To je najveće čudo crkve, vaskrsavanje duša ljudskih. Ono je veće od čuda vaskrsenja Lazara četvorodnevnog, jer je Lazar poživeo pa opet umro. U naše doba, kaže mitropolit Atanasije, najvažnije je buditi ljudske duše iz grehovnog sna smrti. Jedan od velikih problema naše epohe, posebno primetan kod mladih ljudi, je mrtva duša. Vrlo je teško kada je duša čoveka, posebno mladog, mrtva. Ništa ne želi, ništa ne osjeća, ničemu ne teži, ništa ga ne dotiče. Molim Boga da takvih ljudi uopšte ne bude, ali oni, nažalost, postoje. Teško je gledati mlade ljude koji su, tako reći, ne skroz mrtvi, već polumrtvi. Naprimjer, neko odlazi u inostranstvo na studije, ali ne ustaje ujutru da ide na predavanja. Zašto? Mrzi me. Ali dete, ti si došao da studiraš, probudi se makar zbog predavanja. Nemam želju, ne vidim razlog da idem. A šta je sa ocem koji ti šalje novac? Njega to ne dotiče, ništa ga ne dotiče, ništa ga ne interesuje, ne zanima ga ništa. U njemu nema ničeg što bi ga probudilo, njegova duša je mrtva. Onda kada vidiš starce, stare ljude, čija je duša poput aktivnog vulkana, lava zapljuskuje i sve oko sebe potresa. Vidiš starce koji posjeduju snagu duše. Ozbiljna stvar. To su savremeni starci koji su živjeli u naše dane, koje smo poznavali. Bili su veliki svetitelji i jedna od njihovih glavnih crta je bila ta što, bez obzira na uzrast, a imali su po 80, 85, 90 i 100 godina, kakva im je duša bila. Šta da kažem. Bila je to živa duša, srce mladića, posjedovali su duševnu silu jer su bili živi, imali su život Božji u sebi. U isto vrijeme gledaš mlade ljude, iznurene, isceđene, polumrtve. Potrebne su im velike količine svega i svačega da bi došli k sebi, 15 šolja kafe da se probude. Svejedno, ne dolaze k sebi, ne budi se, ne odlazi na predavanja. Takva je naša epoha. Teško je oživjeti dušu čoveka, ali činjenica je ta da čovjek, koliko god bila mrtva njegova duša, i dalje nije sasvim umro. Dok je telesno živ, duboko u njemu ima nečeg živog. Tamo živi ikona, dah Božji koji je dobio od Boga prilikom stvaranja. U svakom čoveku, kaže vladika Atanasije, postoji iskrica koja se može razgoreti. Njegov duhovnik mu je govorio: da, dete moje, svaki čovjek je čovjek, a ne demon. Koliko god je loš, on je čovjek. U njegovoj duši postoji nešto dobro, jer nas je takve Bog stvorio. Zaista, prema učenju Otaca, Bog je stvorio sva svoja stvorenja kao dobra bića i po svojoj prirodi čovjek je ikona Božja. Božja blagodat. Iako se vremenom čovjek ispunio strastima, Bog svejedno ima silu da pronikne duboko unutar i otkrije tu dobrotu. Često čujemo da je neki čovjek ovakav i onakav, ubica na primjer. Dešava se da u vestima govore o surovom ubici, da je to monstrum. Zamišljamo strašne slike. Kada sam prvi put otišao u zatvor da ispovedam, rekli su mi da sa mnom želi da razgovara jedan zatvorenik osuđen na doživotnu kaznu. On je počinio 5-6 ubistava koje je priznao. Mnogo toliko tajnih. Srce mi se sledilo. Mislio sam, presveta Bogorodice, šta će mi sada reći? Kako da mu priđem? Nas dvojica smo sami u 4 zida. Šta ako kažem nešto pogrešno i on me ubije? Imao je nadimak Aždaja. Novine su ga tako i nazivale, Aždaja. Upravnik me je upozorio. Oče, znaš da je ubio ovog, a onog udavio. Upravnik je kao čovjek poželao da me pripremi i uputi ko mi dolazi. Dolazi čovjek kao i svi ljudi. Lik Božji, ranjeni lik, ali i dalje lik. Shvataš da nijedan čovjek nije demon. Čak su i demoni po svojoj prirodi dobri. Bog ih je stvorio dobre. Postali su zli i oskrnavili svoju prirodu, ali ih je Bog stvorio da budu dobri. Kao posljedica pada postali su zli i njihove namere su postale zle. Ogrezli su u zlu. Međutim, u čoveku postoji ta iskra i zato nam Hristos ne dozvoljava nikog da osuđujemo ili da sudimo. Nikad ne treba zaboraviti, kaže vladika Atanasije, da je pokajni razbojnik ušao u raj, a da je apostol Juda, izdavši Hrista, digao ruku na sebe. Zato ne smemo da osuđujemo. Vidite da čovjek ne treba da sudi, da osuđuje druge, pa ni samog sebe. Moramo imati na umu to, jer neprijatelj našeg spasenja često želi da nas načini strogim sudijama prema sebi samima i da nam onemogući da vidimo ljubav Božju i našu vezu sa Bogom, našim Ocem, da vidimo da je Bog naš Otac. Neprijatelj želi da nas ubedi da šta god radio nema ti spasenja. Ne menjaš se, ne oslobađaš se, ne ideš napred, već naprotiv kotrljaš se nazad. To je hula na Hristov krst i Božju ljubav. Nikad ne treba odustati od puta spasenja.